U okruženju velikosrpskih prijetnji i cinizma svjetske diplomacije povijesnog 25. lipnja 1991. Hrvatski sabor proglasio Republiku Hrvatsku, dotad u sastavu socijalističke Jugoslavije, suverenom i samostalnom državom. Tim činom Hrvatska je pokrenula postupak razdruživanja od drugih jugoslavenskih republika i zatražila međunarodno priznanje. Mi ne možemo više podržavati život u zajedničkoj državi u kojoj postoji neprekidna, pritajena i javna agresija, patološka mržnja i zloća prema svemu izvornome Hrvatskom, u državnoj zajednici u kojoj smo suočeni s uzastopnim prijetnjama upotrebe sile, kako one zajedničke, tako i ilegalne u obliku buntovništva i terorizma. Proglašujući samostalnost Hrvatske, mi činimo isto ono što i svi narodi svijeta na putu postizanja svoje neovisnosti, i to iz istih prirodnih i vrhonaravnih razloga. Povijesne odluke o slobodnom putu u budućnost temeljile su se na rezultatima referenduma na kojem je 93,2% birača zaokružilo listić da za državnu samostalnost. Hrvatski narod tako je demokratskim putem izrazio svoju volju da sam upravlja vlastitom sudbinom. Referendumom su odbačene druge tada ponuđene varijante koje su Hrvatsku dovodile u nepovoljan položaj i prijedlog saveznog premijera Ante Markovića o nekakvoj demokratskoj Jugoslaviji i Miloševićevu velikosrpsku koncepciju o takozvanoj modernoj federaciji, zapravo o novoj Srboslaviji. Hrvatski sabor jednoglasno izglasovao deklaraciju o nezavisnosti, ali je to jednoglasje bilo ponešto narušeno činjenicom da su se reformirani komunisti, tada pod nazivom Stranke demokratskih promjena, izjasnili protiv ustavne odluke i zakona. Klub zastupnika SDP-a tražio je da se istodobno s razdruživanjem pokrene postupak udruživanja s drugim jugoslavenskim republikama. Taj prijedlog odbijen, pa se saborska većina u kojoj je prevladavala Hrvatska demokratska zajednica odlučila za punu hrvatsku nezavisnost bez ikakvih uvjeta. Istoga dana i Republika Slovenija donijela je odluku o državnoj samostalnosti. Jugoslavije više nije bilo, iako su međunarodni čimbenici kao lijek za staru zagovarali nekakvu novu jugoslavensku zajednicu. Zato je novim državama nametnut moratorij od 3 mjeseca i embargo na uvoz oružja, što ih je prepuštalo na milost i nemilost velikosrpskoj agresiji. No u Domovinskom ratu Hrvatska se obranila, pa je u siječnju 1992. međunarodna zajednica morala priznati novu političku stvarnost na jugoistoku Europe.